Marijo, Majko Božja, ti koja znaš za jade i nevolje ovoga svijeta, bdi bez prestanka nad nama i nad cijelom crkvom svojega Sina i budi nam uvijek našom Gospom brze pomoći. Pohiti da nam pomogneš u svim našim potrebama, posebno u ovoj potrebi. Budi nam utočište za svoga prolaznog života i isprosi nam život vječni po zaslugama Isusa Krista, svojega Sina, Gospodina i Otkupitelja našega. Amen. Molitva za razorene obitelji. Molimo te, Gospo, s našom braćom po cijelom svijetu za razorene obitelji. Neka ih Bog pomiri u radosti prave ljubavi. Molimo te za bračne drugove koji su jedno drugo ponizili, povrijedili, ostavili. Neka ih Duh Sveti utješi i poveže. Molitva očeva. Presveta Djevice, koja si svojim pristankom na sveti Božji plan zavrijedila da postaneš majkom Otkupitelja, koja će izbrisati krivnju prvog ljudskog para, molimo te, izmoli mi svjetla da što bolje upoznam zadaću koju mi je Bog namijenio. Nauči me, bezgrešna majko, da u svojoj životnoj družici poštujem, ljubim i štitim tvoju sliku i da joj pomognem da bude čestita majka naše djece. Ti koja si neslomljena stajala pod križem svoga Sina, izmoli i meni jakost da u svim životnim poteškoćama izvršujem svoje očinske dužnosti srčano, velikodušno i radosno, uzdajući se u tvoju pomoć i blagoslov tvoga Sina Isusa Krista, Gospodina i Otkupitelja našega. Amen. Molitva mladih. Bezgrešna Djevice, Majko brze pomoći, molimo te, pomozi nam da sačuvamo neokaljanu mladost. Izmoli nam živu vjeru i nepokolebivo ufanje. Nauči nas pravoj i svetoj ljubavi prema Bogu i braći ljudima. Vodi nas i brani da se što dostojnije spremimo za onu životnu zadaću koju je presveto trojstvo namijenilo svakome od nas. Tebi, o prečista, prikazujemo svoje radosti i tjeskobe, svoje borbe i poraze, svoje pobjede, želje i nadanja. Primi ih, posveti i prikaži svome Sinu, Spasitelju našemu, za čitav svijet, napose za sve one koji kao i mi žele sačuvati čistu i svetu mladost. Amen.